Zaklada Hrvatska kuća srca u suradnji s Hrvatskim kardiološkim društvom i udrugom STEP održali su javno-zdravstvenu kampanju o kardiopulmonalnoj reanimaciji pod nazivom Oživi me. Kampanja je osmišljena kako bi se građane upozorilo na problem iznenadne srčane smrti, ispričao je dekan Medicinskog fakulteta Davor Miličić. Svakog sata jedan građanin Hrvatske umire naglo od srca. Drugo, da ih poučimo kako obavljati osnovnu reanimaciju, jer ona doista može spasiti život. Dakle, ako se počne odmah sa oživljavanjem, masažom srca i po mogućnosti umjetnim disanjem, šanse za preživljavanjem su 30 do 40% u odnosu na ispod 10% ako se samo čeka hitna pomoć. Krajnji cilj je da osnovna oživljavanja postanu dijelom opće izobrazbe. Da naši učenici u osnovnim školama i u srednjim školama prođu tečajeve koji će ih osposobiti da mogu kompetentno obaviti temeljnu reanimaciju. I na taj način će sigurno opća zdravstvena kultura naše nacije biti bolja i naši građani će biti vjerojatno u prilici da barem jednom u svojem životu spase nečiji život. A to je nešto što je neizmjerno dragocjeno. Treba podržati svaku humanu inicijativu i rekao je predsjednik Skupštine Davor Bernardić. Drago mi je da se ljudi uključili, a pogotovo ono što se tiče zdravlja i ono što se tiče prevencije bolesti kod svih nas. Prema tome, puna podrška projektu i samo tako neka nastave dalje, a zadatak nas javnih osoba, kako bi to rekao, je da damo svoj glas. Dajmo glas onaj koga ima. Kampanjom se nastoji podići svijest o važnosti prevencije srčanog zastoja, ranog prepoznavanja simptoma i provođenja neposredne reanimacije.